Ratni zločin. Svjedoci. Žrtve. Optuženi. Pravda. Istina. Dobrodošli u februarsko izdanje magazina TV Justice, emisiju koju realizuje Balkanska regionalna istraživačka mreža u Bosni i Hercegovini. Suđenje za ratne zločine, reforma pravosuđa, priče žrtava, počinilaca kao i svjedoka zločina samo su neke od sadržaja koje gledate u našim emisijama, a koje možete pratiti putem web stranice bim.ba. U narednih 25 minuta pogledajte. Pred sudom Bosne i Hercegovine u januaru mjesecu donete dvije presude za zločine u Srebrenici i zločine počinjene u Varešu. A poslije toga joj nasilno podigli gornji dio odjeće preko glave, a donji dio odjeće skinuli i bez njenog pristanka nad njom izvršili seksualni odnos silovanja. U Unsko-sanskom i Srednje-bosanskom kantonu otvoreni odjeli za podršku svjedocima. Jer mi sudu trebamo dok smo na sudu, kad napustimo sud, njim postajem ničija. Gošća ovo mjesečne emisije TV Justice, sudinica Kantonalnog suda u Sarajevu, Dalida Burzic. Velika je stvar kada svjedok zna da ima odjel od kojeg će dobiti podršku na način kao što sam već objasnila, podršku nakon tog svjedočenja i naravno sve one blagodeti koje još zakon naš ima predviđene za takve svjedoke. Pogledajte šta građani Novog Travnika misle o procesuiranju predmeta ratnih zločina pred sudom Bosne i Hercegovine. Korumpirana vlast, korumpirano sudstvo, mafija, nemam riječi. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Božidara Kuvelju na 20 godina zatvora za zločin protiv čovječnosti počinjen 1995. u Srebrenici. Optužen je proglašen krivim za progon bošnjačkog stanovništva zbog sudjelovanja u prisilnom preseljenju i ubistvima muškaraca u Kravici. Sudsko vijeće je zaključilo da je nakon masovnog ubistva muškaraca u Kravici 13. jula 1995. godine Kuvelja u jutarnjim satima narednog dana pucao iz puškomitraljeza u preživjele koji su na prevaru pozvani da izađu iz skladišta. Da bi ih potom postrojili u više vrsta, naredili im da kleknu i potom Božidar Kuvelja iz puškomitraljeza, a ostali pucajući iz automatskih pušaka strijeljali ih, da bi nakon što su izvršili strijeljanje svih zarobljenika, pripadnici te jedinice s namjerom da ne ostane preživjelih, one zarobljenike koji su davali znakove života, ponovo pucali u iste kako ne bi preživjeli, čija mrtva tijela su pokrivali sjenom kako bi sakrili pogubljenja. Kuvelju bivšeg pripadnika Centra za obuku na Jahorini pri specijalnoj brigadi policije Republike Srpske, tužilaštvo Bosne i Hercegovine teretilo je za krivično djelo genocid. Međutim, sudsko vijeće je u obrazloženju presude kazalo da nije utvrdilo da je optuženi imao znanje o postojanju genocidne namjere. Vijeće je oslobodilo Kuvelju optužbi da je učestvovao u strijeljanju jedne grupe Bošnjaka kod Kravice, kao i da je vršio ovjeravanje preživjelih zarobljenika. Na ovu prvostepenu presudu dozvoljena je žalba Apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Muhidina Bašića i Mirsada Šijaka na po 7 godina zatvora zbog zločina počinjenih u Varešu. Bašić i Šijak proglašeni su krivima da su silovali žensku osobu hrvatske nacionalnosti 25. januara 1994. u zatvoru u Varešu. Sudsko vijeće je zaključilo da su Bašić i Šijak u jutarnjim satima u zgradi šumarstva sa još dvije nepoznate osobe silovali osobu A koja je taj dan došla u posjetu bratu u zatvor. Nakon što je vidjela svoga brata u jednoj kancelariji u prizemlju zgrade, kojeg je vojni policajac vratio u podrumske prostorije, u istu kancelariju su ušla dva NM pripadnika armije BiH obučeni u maskirne uniforme, jedan od njih sa nožem u ruci, a drugi sa vojničkim dekama, a iza njih su ušli Muhidin Bašić i Mirsad Šijak, nakon čega su joj preko usta zalijepili samoljepljivu traku, a zatim joj sa trakom vezali ruke iznad glave za nogu od stola koji se nalazi u toj kancelariji, a poslije toga joj nasilno podigli gornji dio odjeće preko glave, a donji dio odjeće skinuli i bez njenog pristanka nad njom izvršili seksualni odnos silovanja i to prvi Muhidin Bašić, a nakon njega Mirsad Šijak, a poslije njih i dvojica NN pripadnika armije BiH. Muhidin Bašić je 1994. godine bio načelnik ratnog odjeljenja službe državne bezbjednosti u Olovu.
a Mirsad Šijak vojni policajac u sastavu 122. lake brigade Armije Bosne i Hercegovine. U obrazloženju presude navodi se da odbrana svojim dokazima ni u jednom momentu nije umanjila iskaz osobe A, koja je uvjerljivo i na decidan način opisala osobe koje su je silovale kao i sam događaj. Vijeće nije prihvatilo ni teze odbrana obojice optuženih da je oštećena za motiv imala dobijanje penzije kao civilna žrtva rata, kao i osvetu zbog zatvaranja brata. Na prvostepenu presudu postoji mogućnost žalbe. Na suđenju za zločine počinjene u prozoru svjedok tužilaštva Bosne i Hercegovine je rekao da je optuženi Željko Jukić maltretirao Bošnjake tokom protjerivanja iz sela Višnjani 1993. godine. Svjedok Ibrahim Lulić kazao je da je iz Višnjana protjeran 28. augusta 1993. godine samo zato što je bio musliman, te ispričao da su tog dana u njegovu kuću došla dva vojnika. Jedan vojnik od tih dvojice ulazi i meni govori da je pare. Ja, pošto nisam imao para, nema, i on uzima, govori i puca, jedan hitac puca u zrak, znači u plafon puca. Fizički kako je izgledao? Fizički je izgledao, imao je svijetlu, dužu kosu, imao je malo šire čelo, malo spljuštan mu je nos, bio ovako, bio je malo spljuštan nos. Željko Jukić, bivši pripadnik Hrvatskog vijeća obrane, optužen je da je 28. augusta 1993. godine sudjelovao u prisilnom preseljenju bošnjačkog stanovništva iz općine Prozor. Kako ispričao Lulić, isti vojnik je potom i od njegove majke tražio novac uz prijetnju da će joj zaklati sina. Dok je stanovništvo napuštalo selo, kako je rekao svjedok, isti vojnik je i udario njegovog oca. Od komšije Amira Konjarića saznao je da je to bio optuženi Željko Jukić. Na statusnoj konferenciji pred početak izvođenja dokaza Miluna Kornjače odbrana je predložila medicinsko vještačenje optuženog. Braniteljica optuženog Kornjače predložila je da procjenu uradi vještak internista koji će se izjasniti i o tome koliko optuženi može vremenski prisustvovati suđenju. Vještaci su ranije zaključili da Kornjačino zdravstveno stanje omogućava da on prati suđenje do 90 minuta. Ja bih predložila, ukoliko se i moj branjenik saglasi, da se provede jedno psihijatrijsko vještačenje na okolnosti psihijatrijske ličnosti moga branjenika, te posebno na okolnosti stanja duševnog zdravlja, patologije ličnosti moga branjenika od rođenja do dana donošenja nalaza i mišljenja, a nakon toga nastavili bi odbranu kao u pismenom podnesku, kao što ste vi naveli neposredno prije davanja moje izjave. Kornjači se kao bivšem komandantu paravojne jedinice Plavi Orlovi sudi za progon Bošnjaka s područja Čajnića, uključujući ubistvo 26 civila u maju 1992. godine na lokalitetu Mostina. Tužilac Dževad Muradbegović rekao je da nema dokumentaciju koja ukazuje na pogoršanje zdravlja optuženog, te je prepustio odluku sudskom vijeću koje je prihvatilo prijedloge odbrane za medicinsko vještačenje optuženog. U okviru projekta Podrška procesuiranju ratnih zločina u Bosni i Hercegovini, razvojni program Ujedinjenih nacija u posljednje dvije godine opremio i uspostavio odjele za podršku svjedocima pri kantonalnim, odnosno okružnim sudovima i tužilaštvima u Sarajevu, Banjoj Luci i Istočnom Sarajevu. S ciljem da žrtvama i svjedocima u krivičnim predmetima pruži podršku pri svjedočenju tokom istrage sudskog postupka, planirano je uspostavljanje ovakvih odjela u Unsko-Sanskom i Srednjebosanskom kantonu. Nakon dvije godine uspješnog rada, zbog nedostatka financijskih sredstava, postojanje ovakvih odjela u Republici Srpskoj dovedeno je u pitanje. Neprovođenje strategije za procesuiranje ratnih zločina u Bosni i Hercegovini jedan je od najvećih problema sa kojima se suočava pravosuđe na lokalnom nivou. Okružni i kantonalni sudovi te tužilaštva kao osnovni problem i dalje navode nedostatak kadrova i sredstava, kako bi se predmeti ratnih zločina što brže procesuirali. Razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini zajedno sa Visokim i Sudskim tužilačkim vijećem na sudovima i tužilaštvima u Sarajevu, Banjoj Luci i Istočnom Sarajevu uspostavio je odjel za podršku svjedocima sa psiholozima, prostorijama i sudnicama adekvatnim za procesuiranje krivičnih predmeta. Ovaj projekat ima neku dvojaku ulogu. S jedne strane, velika je pomoć svjedocima i žrtvama koji su prošli teške torture, da sada uz što manje patnje ponovo prođu kroz taj proces ukazivanju istine,
vraća se povjerenje građana u pravosudne institucije, a sa druge strane zaista se pojačava efikasnost jer se puno bolje iskoordinira, ima puno manje otkazivanja ročišta, onda sudije i tužioci više nisu opterećeni nekim drugim logističkim administrativnim problemima, sad se zaista mogu fokusirati na rad na procesuiranju predmeta. U nastavku ovog projekta Kantonalni sud u Novom Travniku narednih godinu dana biće osposobljen za rad na predmetima u kojima su svjedočenja zaštićenih svjedoka neophodna. Trenutno u ovom sudu postoji jedna sudnica, a eventualna zaštita svjedoka je nemoguća. Kako do sada ovaj sud nije procesuirao niti jedan predmet ratnog zločina, uspostavljanjem ovakvog odjela te zapošljavanjem psihologa koji će raditi sa potencijalnim svjedocima, efikasnost procesuiranja ovih predmeta biće povećana. Znajući da su svjedoci, njihovi iskazi, jedno od najznačajnijih, gotovo po nekim predmetima ključna i dokazna sredstva, I ta poziv na koji se oni sigurno odazivaju i u najmanju ruku moraju odazvati, da sa uspostavom odjela bit će potpuno drugačije i shvaćena i prihvaćena i nećemo imati situacije neodazivanja, time ćemo uštediti troškove postupka. Ali ono najvažnije je pomoći se čovjeku svakome da otkloni nelagode koje je imao osjećaj, nelagode prilikom suđenja. Okružno tužilaštvo u Istočnom Sarajevu u posljednje dvije godine od kada je uspostavljen odjel za podršku svjedocima podigao je 4 optužnice za ratne zločine. Formirane su kancelarije za podršku svjedocima, a psiholozi koji su bili zaposleni imali su ključnu ulogu u pripremama svjedoka za davanje iskaza pred sudom. Iako je bilo dogovoreno s entitetskom vladom da će ovaj odjel nastaviti se radom sa prestankom finansiranja od strane UNDP-a, njegov opstanak doveden je u pitanje. Naime, od 2013. godine zbog nedostatka novca u budžetu Republike Srpske ne postoje sredstva za plaćanje stručnog saradnika ili psihologa za rad u ovim odjelima. Sada imamo situaciju da imamo dvije opremljene prostorije, dakle jednu u okružnom tužilaštvu, jednu u okružnom sudu. To su prostorije koje su prilagođene za, uslovno rečeno, prihvat svjedoka koji su bili izloženi traumi i torturi, a da nemamo zaposlene ljude, odnosno nemamo dovoljno financijskih sredstava za osoblje koje bi radilo u tim prostorijama. Iz toga razloga danas se suđenja odvijaju bez pružanja te stručne podrške. Ja sam siguran da će prestanak finansiranja odjela za podršku svjedocima se negativno odraziti na rad okružnog tužilaštva u Istočnom Sarajevu, a u konačnici i na rad okružnog suda u Istočnom Sarajevu. Finansiranje tih ureda trajalo je 16 mjeseci. I prema memorandumima o razumijevanju i našem dogovoru trebali su da pređu na finansiranje, tako da smo mi svoja trenutna sredstva iscrpili. E sad, eventualno ostaje mogućnost da sa nekim drugim donatorima vidimo da li je eventualno moguće da se nekako premosti taj period dok se ne iznađu sredstva. Bakire Hasečić iz udruženja Žena žrtva rata svjedočila je na sudovima u Bosni i Hercegovini i u Hagu. Smatra da žrtve nemaju adekvatnu podršku te da je još uvijek prisutan strah od poziva na sud. Susret sa optuženim smatra za najtraumatičnije iskustvo za jednu žrtvu te da je u tom trenutku psihološka podrška svim svjedocima neophodna. Ipak, kao najveći problem navodi nejednakost optuženog i svjedoka pred sudovima. Kad mogu obezbijediti po dva advokata našim dželatima, a da ne mogu obezbijediti nama podršku, jer mi sudu trebamo dok smo na sudu, kad napustimo sud, mi postajemo ničija briga. U protekle dvije godine u tri uspostavljena odjela za podršku svjedocima iskaz je dalo više od 500 potencijalnih svjedoka. Mnogi od njih odlučili su da ispričaju priču pred pravosudnim organima, jer su se prvi put osjetili sigurnim i zaštićenim. Povećana spremnost žrtava da svjedoče mogla bi nestati skoro 20 godina nakon rata, dok je vremena za procesuiranje ratnih zločina, kao i svjedoka ili dokaza, sve manje. Gost emisije TV Justice je sutkinja Kantonalnog suda u Sarajevu, gospođa Dalida Burzic. Hvala vam lijepa što ste pristali na ovaj razgovor. Vama hvala na pozivu. Za početak, možete li nam reći na koji način to Kantonalni sud u Sarajevu stvari daje podršku svjedocima, posebno na suđenjima za ratne zločine? U septembru 2010. godine, zahvaljujući projektu UNDP-a,
Kantonalni sud u Sarajevu je ušao u taj projekat i tog trenutka se počelo ozbiljno raditi na ustanovljenju odjela za podršku svjedocima, kako je tad nazivan i dan danas se zove. Od tog trenutka, vrlo brzo nakon toga, je otvoren taj odjel u jednom posebnom prostoriju u zgradi našeg suda i od 1. januara prošle godine, znači evo malo jače od godinu dana, taj odjel za podršku svjedocima Kantonalnog suda u Sarajevu funkcioniše sad samostalno, bez podrške i pomoći UNDP-a. Imamo tu stručnu osobu koja je poslanica sada našeg suda i to je sad odjel koji u punom kapacitetu radi i pruža podršku svjedocima koji po bilo kom osnovu dobiju poziv na suđenje u krivičnim predmetima na našem sudu. Možete li nam reći koja su to pitanja koja svjedoci najčešće postavljaju prilikom dolaska na sud? Da li se nekada javlja strah, zabrinutost? Da li im je teško naviknuti se na taj ambijent sudnice? Zahvaljujući odjelu za podršku svjedocima, mi imamo sad ta saznanja. Ranije to sudije nikad nisu znale zato što se prvi put ne samo da sretnu sa svjedokom u sudnici, nego apsolutno su isključeni svi dešavanja koji se odnose na svjedoka do ulaska na suđenje. Međutim, zahvaljujući ovom odjelu, mi smo to na sudu organizovali na takav način da uz svaki poziv svjedoku za glavni pretres ide jedan informativni letak koji mi svjedoka obavještavamo da odjel za podršku svjedocima na sudu postoji, dajemo kontakt telefon stručne osobe tog odjela, tako da svaki svjedok koji osjeti potrebu može telefonski kontaktirati tu našu stručnu osobu iz odjela i nakon toga stupa s njom u komunikaciju i obraća se toj osobi sa svim svojim potrebama. Te potrebe znaju biti različite. Moje iskustvo iz razgovora sa osobom koja radi u tom odjelu, pitanja svjedoka su obično pitanja izgleda sudnice, ambijenta gdje će doći. Nadalje, svjedoci su, što mene kao sudiju vrlo iznenadilo i mislim da je to pozitivno, jako žele da daju dobar iskaz. Onda su time jako opterećeni. A postoji one situacije kada im je nelagodan susret sa optuženim u sudnici i ima svjedoka koji se plaše kakve posljedice njihov iskaz na sudu može proizvesti bilo u njihovoj lokalnoj zajednici, bilo u odnosu na porodicu optuženog ili optuženog koji može biti na kraju oslobođen ili oglašen krivim pa nakon izdržane kazne izaći na slobodu. Dakle, to su otprilike najčešća pitanja koja svjedoci postavljaju prije nego što će doći na sud. Ukoliko se ukaže potreba da se takvom svjedoku dodijeli određeni status, što naše zakonodavstvo omogućava, u tom slučaju mi kao sudije imamo uvijek informaciju od te osobe koja na taj način reaguje prema predsjedniku vijeća, konkretno na kantonalnom sudu, koji onda može po službenoj dužnosti dodijeliti određeni status svjedoku, pa boga mi i određene mjere koje su propisane zakonom o zaštiti svjedoka, odnosno zakonom o zaštiti svjedoka pod prijetnjom i ugroženih svjedoka. Možete li nam reći u vašem dugogodišnjem radu, da li vam je neki svjedok ili neko svjedočenje zaista ostalo upečatljivo, nešto što niste mogli zaboraviti? Svako suđenje i svaki predmet je specifičan, pa i svaki svjedok. Ja kao sudija, kroz sudnicu sam imala svjedoka koji su bili prestrašeni, bilo je svjedoka koji su bili jako hrabri, bilo je svjedoka koji su imali tremu, bilo je svjedoka koji su razgovarali, davali svoj iskaz kao da sjede u svojoj dnevnoj sobi. Prema tome sve to zavisi od osobe do osobe. Međutim, ono što zna da bude interesantno, konkretno u predmetima ratnih zločina, koliko god mi smatrali da su to svjedoci koji ponovo preživljavaju traumatična iskustva o kojima trebaju da svjedoče na sudu, se vrlo često desi situacija da vi kao sudija kod tog svjedoka osjetite silnu njegovu potrebu da kaže sve ono što misli o nekome, čak da pokaže prstom na optuženog. Ja sam imala situacija gdje je dolazilo i do verbalnog kontakta između svjedoka i optuženog, gdje je recimo odbrana postavljala koncepciju tako da optuženi nije ta osoba koja je neke radnje krivično-pravne učinila prema tom svjedoku i doživjela sam recimo situaciju gdje se svjedok okrene prema tom optuženom, upre prstom u njega, kaže kako te nije stid i tako dalje. To su stvari dobre u suđenju zbog toga što sud tada, shodno slobodnoj ocjeni dokaza, može da stekne uvjerenje koliko je taj svjedok kvalitetan. Jer od njegovog iskaza, što je osobito slučaj predmetima ratnih zločina, u velikom ovisi rezultat i ishod i konačna odluka suda.
Nakon što određeni svjedok završi sa svjedočenjem, da li na neki način se nastavlja raditi s njim? Da li vi mislite upravo zbog neke retraumatizacije do koje dođe da je potrebno da se jednostavno nastavi pratiti kako se on ponaša? Naš odjel za podršku svjedocima ne da samo ima zadaću da svjedoka relaksira prilikom njegovog dolaska na sud, pa mi imamo čak situacije da ga se dočeka pred zgradom suda, imamo situacije gdje organizujemo prijevoz takvom svjedoku, da ga posluže osvježavajućim pujićem, dovede do sudnice, objasni mu kako izgleda sudnica. Zadaća odjela za podršku svjedocima, što je jako bitno i što građani trebaju da znaju, svi koji se trebaju susresti sa svjedočenjem, je da zadaća odjela tu ne završava. Po našim pravilnicima i po načinu koji naš odjel radi, 15 dana nakon svjedočenja, stručna osoba našeg odjela telefonom kontaktira tog svjedoka. U tom razgovoru se procjenjuju njegove potrebe. Ukoliko se ukaže potreba za tim, svjedok naravno ne ostaje sam sa sobom. U tom slučaju se upućuje bilo u Centar za mentalno zdravlje, bilo u odgovarajuće službe pri općinama, pa čak i na psihijatrijsku kliniku. Prema tome, rad našeg odjela ima višestruko značenje. Ne samo da ohrabri svjedoka da dođe na sud i kaže istinu, nego da svjedok shvati da nakon njegovog svjedočenja, koje je jako bitno u ovako delikatnim predmetima, nije ostavljen sam i nije prepušten sam sebi. Govorili ste o uspjesima zaista odjela. Koliko je taj odjel, prema vašem mišljenju, značajan u konačnici za ishod, za uspješnost jednog suđenja za ratne zločine? Ja sad mogu evo ko sudija da vam kažem. Moj subjektivni stav prema svjedocima i moje mišljenje o svjedocima. Bazirat ćemo se konkretno na predmete ratnih zločina. Svjedok je osnovno dokazno sredstvo u takvoj vrsti predmeta. Dolazak na sud je trauma za svakog svjedoka. Svjedočenje kao građanska dužnost također mislim da je vrlo odgovorna i vrlo traumatična. Prema tome nikome nije prijatno pojaviti se na sudu. Ako vi kao svjedok dobijete poziv da svjedočite o nečemu što je na vama ostalo dubokog traga, jer vi nemojte zaboraviti da u predmetima ratnih zločina svjedoče žrtve najčešće, koje su bile izložene najbrutalnijim maltretiranju, mučenju, zlostavljanju. I da svako to svjedočenje predstavlja dodatnu traumatizaciju tog svjedoka. Velika je stvar kada svjedok zna da ima odjel od kojeg će dobiti podršku na način kao što sam već objasnila, podršku nakon tog svjedočenja i naravno sve one blagodeti koje još zakon naš ima predviđene za takve svjedoke. Ja tu ne želim da isključim obavezu i suda i predsjednika vijeća kad je u pitanju svjedočenje. Naš zakon o krivičnom postupku propisuje obavezu predsjedniku vijeća da kontroliše način ispitivanja svjedoka, da ga u svakom trenutku uzme u zaštitu kada je to potrebno i da reaguje. Prema tome, kada se sve to pogleda u jednoj cjelini, rad odjela za podršku svjedocima i odgovoran pristup predsjednika vijeća prema tom svjedoku, onda ja mislim da se može doći do dobrog iskaza. Šta je dobar iskaz? To je kvalitetan iskaz na kojem se može graditi odluka. Vi imate situacije unakrsnih ispitivanja svjedoka optužbe, konkretno u predmetima ratnih zločina, gdje odbrana takve svjedoke u potpunosti želi da diskredituje u cilju da odbrani svog branjenika. Svjedok kroz sve to treba da prođe. Prema tome, odjel ima svoju ulogu, ali uvijek kažem i sudija, odnosno predsjednik vijeća itekako. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vam. Da li pratite suđenje za ratne zločine pred sudom BiH? Pa dosta, dosta redovno. Pa nekad. Ne pratim. Pratio sam ono iz početka, ali trenutno ne pratim. Ne imam vremena, obaveze, posao i tako. Pratim. Tu i tamo. Da, da. Pa ponekad. Pa malo gledam izvješće. Pa slabo pratim, malo u toku sam, preko muža u toku sam. Što mislite o tim suđenjima? Ne znam, nemam neko mišljenje. Kad čitam novine, jedni podržavaju, drugi ne. Ja mislim ipak da sudovi rade dobro, tužilaštva, bez obzira kako ko reaguje. Svako svoga brani, koliko je u pravu, koliko nije. Nismo realni. Neka pravda će doći, pa kad tad? Sve o svemu. Da mi je rođeni brat, ako je na pogrešnoj strani, šta činio,
Bože moj, zakon za sve postoji, za sve. Pa da. Ne znam, to ima oni glavni da odlučuju o tome. Mi smo ipak ovo stanovništvo koje razmišljamo o drugim stvarima. Pa ko je krivnik odgovora? Korumpirana vlast, korumpirano sudstvo, mafija, nemam riječi. Pa eto, nije to baš urađeno kako treba. Mnogi se provukli da nije ništa, neki je uhvatili, eto. Nije realno za sve isto. Ne znam, tu se i tamo negdje malo uradi nešto pozitivno, ali jako malo. Suđenje je relativno pošteno i korektno. Svi koji su krivi treba i da odgovaraju. Tu. Bilo je to sve u februarskom izdanju magazina TV Justice. Podsjećamo da našu emisiju možete pratiti na internet stranici bim.ba, na kojoj čitajte i dnevne izvještaje koji se tiču procesuiranja predmeta ratnih zločina pred sudom Bosne i Hercegovine. Gledajte nas i sljedeći mjesec. Lijep pozdrav!